Delvekijevo prisustvo je diplomatski skandal i nedobronamjeran čin koji ne ostavlja prostor za polemiziranje, poručio je danas predsjedavajući Vijeća ministara naše zemlje Denis Zvizdić. Zgrožen sam prisustvom ambasadora Republike Hrvatske Ivana Delvekija na proslavi neustavnog dana RS-a kao jedinog diplomate iz Evropske unije. Radi se o diplomatskom skandalu i nedobronamjernom činu koji ne ostavlja prostor za polemiziranje. Ovim ste onemogućili bilo kakav vid našeg daljeg personalnog kontakta i saradnje. Istovremeno, šef BH diplomatije Igor Crnadak ne vidi ništa sporno u Delvekijevoj posjeti proslavi povodom neustavnog dana RS-a. Nemam namjeru da prekidam saradnju i to nije nešto zbog čega ja smatram da ja treba da određujem svoj način funkcionisanja sa ljudima koji su bili ili nisu bili prisutni. Ja mislim da je ovo da je jedna ogromna gužva koja se podigla i jedna trka u tome ko će da bude glasniji protiv Dana Republike Srpske, nešto što je potpuno nepotrebno i što nam samo smeta da uspostavimo jednu normalnu atmosferu ovdje. Iako je Delvekijo kazao kako nije prisustvovao svečanoj akademiji defileu povodom proslave neustavnog dana RS-a iz Ministarstva vanjskih i evropskih poslova Hrvatske, pozvali su ga na konsultacije u Zagreba, njegovo prisustvo i jučerašnjoj proslavi, komentirali su i osudili hrvatski ministri. S druge strane, odlazak lidera HDZ-a BiH Dragana Čovića u Banja Luku nisu htjeli komentirati. Što se tiče gospodina Čovića neću komentirati, ali što se tiče nazočnosti veleposlanika Republike Hrvatske, koliko mi je poznato, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova nije bilo upoznato s njegovim boravkom i da je zatražilo očitovanje vezano za njegovu nazočnost. Trebalo li nekakve sankcije snositi zbog toga? O tome će odlučiti Ministarstvo vanjskih poslova. U svakom slučaju neprimjeren postupak, posebice uvažavajući činjenicu da je na tom događanju odlikovan ratni zločinac koji je u Republici Hrvatskoj pravomoćno osuđen za teški ratni zločin. Ja to nikad ne bi napravio, to je za mene sramota. Podsjetimo, na proslavi na kojoj je bio i predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović, posmrtno je odlikovan srpski zločinac Slavko Lisica, koji je u Hrvatskoj osuđen na 15 godina zatvora zbog ratnih zločina na području Dalmacije. Lisica je kao zapovjednik oklopnih i topničkih četa u sastavu Kninskog korpusa u septembru 1991. godine prema naredbi Ratka Mladića zapovjedio topničke napade na Šibenik.